Zatim nam Allah govori o Jakubu a.s. koji je bio prisutan kada je njegov djed Ibrahim davao oporuku svojoj djeci. Pa nam kaže Allah u 133. maja sure Bekare: Em kuntum shuhada'a iz hadara Jakub el meut. Ili ste možda bili svjedoci kada je Jakubu došla smrt? Iz qala li benihi, kada svojoj djeci reče: Ma ta'budune min ba'di, kome ćete robovati poslije moje smrti? To je najvažnija mesela. Da te djete zapamti šta je tebi bilo bitno kad si bio na ovom svijetu. O čemu si, šta je bio tvoj prioriteti? Uspjeh djece na školovanju, u životu, sve je to bitno. Ne treba to zanemariti, ali ispred toga svega dolazi vjera. I briga o vjeri. I oba roditelja su dužna uvijek da to napominju svoju djecu. Ja sam davno navodio vam primjer kada dijete dođe iz škole. Pa ga mi pitamo šta ima u školi. Misleći na ocjene, je li tako? Šta je dobio, je li ima ocjena, tako nema? A ne pitam ga je li klanjao. Je se obavio namaz? Jes, maša. Ima ono išta, kakve ocjena ima? Ajde, ima. Ali jesi li namaz obavio? Ako se mi divimo peticama, a on nije klanjao namaz, mi šaljimo poruku da je to važnije od namaza. Onda poslije dođe i kaže: ne klanja mi dijete redovno. Pa ti s njemu indirektno davao signale šta je te bitno. I onda je ostvario što ti tražio. Šta si ti tražio? Je li on odličan učenik? Jeste. Učenik generacije? Jeste. Je li ga imao džami? Nema. A ti si tako indirektno njemu slao poruke. Ali kada insan indirektno djetetu da do znanja šta je njemu kao roditelju najbitnije i šta treba da bude djetetu najbitnije u životu, onda dijete nastoji da to i ostvari. Ja znam koliko je vrijedno kad čovjek, na primjer, ako dođe s puta, odeš u džamiju, direkt dođeš na podni namaz s puta i nađeš u džamiji svoje dijete prije tebe, ako ti ga nisi doveo, on sam došao. Taj osjećaj se ne može ni Mastercardom kupiti. Taj osjećaj, taj uspjeh, kad vidiš svoje dijete prije sebe na namazu stoji, sretniji čovjek ne može biti. Zna da je uspio u toj svojoj misiji. Pazite, draga moja braćo, naša djeca, naša obaveza je da im ugradimo senzore za hajr. On može posustat i može zalutat, ali on zna šta je dobro. I uvijek ga grize savjest i postoji mogućnost da se sam pokaje, da se sam probudi. Ali ako mi te senzore njemu ne ugradimo, šta će ga probuditi? Društvo u kojem živimo. Njegovo društvo koje se on druži. Teško.